Pulski Crveni križ predstavio je projekt pružanja usluge pomoći u kući na području Pule, simboličnog naziva Ne budi u pensiru, s nama si na miru. Zahvaljujući ovom projektu, osobama starim od 65 godina koje su nemoćne i žive same, gerento domaćice će pomagati oko higijene, raznih kućanskih poslova i ostalih svakodnevnih aktivnosti. Pranje, peglanje, promjena posteljine, čišćenje, kupovina hrane, odlazak po recepte i lijekove, pomoć pri kupanju, ali i razgovor, druženje, šetnja. O svemu tome brinuće gerontodomačice. Gerontodomačica znači jedna žena koja živi u kući i sve ono što jedna žena u kući radi i skrbi za svoju obitelj ili za svoje roditelje, to je pretočeno u ovu priču. One su završile tečaj za gerontodomačicu u sindikatu umirovljenika, jednako tako završile su tečaj za njegovatelja, osposobljavanje. One su jedno i drugo. A da je ovakva pomoć itekako nužna, pokazalo se posebice u ovom korona periodu. Zapravo se nama negdje prošle godine u četvrtom mjesecu kad se dogodio COVID, dogodilo to da smo imali prirodno mapiranje projekta, jer se dogodilo to da su ti ljudi počeli zvati i zapravo smo vidjeli kolika je velika potreba u zajednici. Istovremeno se dogodio poziv na ITU mehanizmu za dio koji se tiče socijale iz Europskog socijalnog fonda i tu smo negdje prepoznali da je to nešto, budući da smo već 3 godine prije toga radili na Puljštini, u općinama Puljštine, prepoznali da i grad Pula ima veliku potrebu za time. Na projektu je zaposleno 6 gerontodomačica na 120 korisnika. Iako, kaže ravnateljica Vekić, broj korisnika će sigurno biti veći, jer potreba za ovakvom vrstom pomoći raste iz dana u dan. Meni je veliko zadovoljstvo zapravo reći da su naše dugogodišnje volonterke nekako ušle u taj program. Dakle, mi pokušavamo u Crvenom križu zaista zaposliti ljude koji su crvenokrižaši, koji točno znaju što naša organizacija jest, da smo mi po najprije prvo i osnovno načelo i zakon međunarodne organizacije je humanost. Biti human znači ublažiti ljudsku patnju bilo kojeg oblika u bilo kojem trenutku i to je nešto što mene jako veseli, da su te volonterke i te žene koje smo mi i znali od prije bile željne proći edukacije, ući u priču. Pojavile su se i neke nove žene koje su od ranije pomagale nekim ljudima, koje su osjetile tu potrebu prije, pa su znale da ih to hrani, pa su čak i promijenile posao i došle kod nas. Ti ljudi kažu da je ta žena koja dođe na vrata njima sunce, koja ih obasija, taj dan oni jedva dočekuju da ta osoba dođe. To su onako, to vam je onda već poziv. Projekt vrijedi više od 1.915.000 kuna, a traje do lipnja 2023.